Poštovanje svim gledalcima Face televizije i jutarnjeg programa. Iza nas je još jedno svježe, pa i slobodno možemo kazati, prohladno jutro subote. Temperaturne vrijednosti mjerene jučer ujutro, a koje se nalazi na ovoj tabeli, dakle, koju možete vidjeti, sve govore. Lokalno je kao u Rakitnici za Bjelašnice mjereno samo 2,8 stepeni Celzusa, a pre tome vrijedi istaći kako je u Sloveniji mrazište mrzla komna imala i minus uz temperaturu zraka od čak minus 0,9 stepeni Celzusa. A naši krevi će se tokom današnjeg dana naći u prostoru polja povišenog zračnog pritiska i greben anticiklone po visini u atmosferi. Međutim, dijelovima centralne Europe, kao što možemo vidjeti na ovoj sinoptičkoj karti, očekuje se da se pruži ovaj frontalni sistem koji bi bio povezan sa jednom ciklonom koja bi se produbila u dijelu pribaltičkih zemalja. Ova fronta će donijeti dosta nestabilnije vrijeme u Sloveniji pa i Hrvatskoj tokom dakle, nedjelje, tokom današnjeg dana, pri čemu su očekuju se izraženi grmovski pljuskovi, pa pritom je moguće nevrijeme i nažalost led. Za to vrijeme kod nas situacija bi trebala ostati dosta stabilnija bez značajnijeg utjecaja ove fronte. Pa da sada pogledamo detaljniju najavu za nedjelju. Danas tako u našoj zemlji nakon svježeg jutra dano slijedi porast temperature zraka, te će biti vruće do vrlo vruće vrijeme. Očekujemo i do umjerenu na oblaku, pogotovo na sjeverozapadu Bosne, moguće povećanu, gdje do kraja dana i navečer postoje šanse mogućnosti za lokalne pljuskove, pa i grljavinu koje bi mogli dakle, da se protegnu smjera Slovenije i Hrvatske. Dosta je teško predvidjeti dakle, razvoj tog scenarija. Jutarnje temperature zraka u opsegu između 11 i čak 24 stepena Celzusa, koliko može biti mjereno već u Hercegovini. Dakle, očekujemo dolotropsku noć, dakle ovu prethodnu sa subote na nedjelju. A najviše dnevne očekuju se da budu do oko 37-38, koliko može biti mjereno u sjevernim krajevima Bosne i u Hercegovini. Što se tiče vjetra, on se očekuje da bude slab do umjerenih jačina, pri čemu će u Bosni tokom dana i poslije podneva sa približavanjem ove fronte zapuhati vjetar sjevernih smjerova, pogotovo u predjelima bliže Hrvatskoj, povezano sa prelaskom frontalnog sistema. Početak nove sedmice očekuje se da u Bosni usred prodora svježe zračne mase donese niže dnevne maksimalne temperature zraka, dok bi u Hercegovini ponedjeljak bio dosta vruć, vrlo vruć, blizu 40 stepeni Celzusa, ako ne i 40 stepeni Celzusa da dosegne. A potom i dole bi par stepeni bilo svježe ovim narednim danima, ali dalje svakako vruće vrijeme. Tokom prvog dijela ponedjeljka u Bosni očekujemo i umjereno do povećanu na oblaku, pri čemu do jutra ponedjeljka može biti lokalno nešto kiše ili kakav pljusak u sjevernoj Bosni, dakle mjestimično. Utorak, potom nas očekuje većinom vedro i sunčano vrijeme uz svježije jutro, uslijed prodora svježeg vazduha, a pogotovo bi svježe, tako se predviđa na modelu, meteorološkom moglo biti u srijedu ujutro sa pogotovo očekivanim niskim prohladnim temperaturnim vrijednostima, što možemo vidjeti okvirno za regije naše zemlje i na ovoj tabeli. Danju i u srijedu bi bilo svakako suho i sa sunčanim intervalima, a suho bez padavina moglo bi biti tokom još toplijeg i vrućeg četvrtka, a dosta vruće očekuje se i u petak. Tek za naredni vikend postoje rastu mogućnosti za nešto nestabilnu atmosferu, ali o tom potom svakako dakle, imamo još do toga. A vi svakako za meteorološke informacije koje vas interesuju posjetite Facebook stranicu Meteorološki centar Babić Meteo i budite upoznati sa ovim meteorološkim kretanjima. Do idućeg puta, želim vam ugodnu i prijatnu nedjelju.